Drugi dan, eto, stigli smo do negdje, 24. je studeni, odrađeno je 5,1 km jučer, preživio sam, koljena mi je još uvijek u redu, jedna ekipa tu iz Samobora, iz Fascije, ne znam, možda ćete vidjeti, gore su na tribinama, se sakrili. U svakom slučaju, krenuli smo nekim normalnim tempom. Vrijeme služi još uvijek. Sutra trčimo u Crikvenici i dosta to onako interesantno ide. Ono što puno vas možda ne zna, ali je činjenica je ta da je meni ovo početak. Znači ja sam prije mjesec dana prvi put nakon 20 godina valjda trčao kilometar. I sad sam došao na 5 km dnevno. I kao što je uvijek tako, svaki početak je uvijek težak. Tako je bilo nekako prije 20 godina kad sam ja počinjao svoju malu avanturu sa BTL-om i uvijek je važno imati dobre ljude na početku kad se pokreće neki projekt, iako nikad ne možeš jamčiti baš da li će to biti uspješno ili neće. Danas ćemo se posvetiti Zagrebu. Danas bi se zahvalio četvero ljudi, četvero ekipe ljudi koji su bili što na samom početku, a što i tijekom dobrog dijela mog poslovanja i moje nekakve poslovne karijere su bili sa mnom. I nadam se da ćete ih prepoznati jer će zazvučiti onako, znate ih, jako dobro znate. Prvi gospodin kojeg bi se želio zahvaliti ovim putem i kojeg danas trčim jednu dionicu puta, zove se Željko Razum. Znači, uvijek je važno imati jednog Željka u kadru, ako ništa drugo, barem u mislima. Željko Razum je čovjek koji je vrhunski gospodin, sjajan prijatelj. Čovjek koji je vjerovao u mene, vjerovao u projekt, u BTL i jako puno je radio s nama zajedničke projekte. Jako puno nas je podržavao. Ali prije svega, obzirom da je ovo obiteljska priča, njegova obitelj je divna. I on kao obiteljski čovjek je stvarno fantastičan lik. Neću dužiti previše. Pozdrav Željku, pozdrav Suzi u ordinaciji, pozdrav Lidaču, pozdrav svima koji su cijelo vrijeme na izvolte i pacijentima i meni kad trebam. I budite dobro i jedan dio priče danas ide za vas. Nakon toga postoji jedno biće koje ja sam se uvijek nekako volio i želio smatrati dijelom njezine obitelji. Vjekoslava Ameros Šakić, Davorin Šakić, Davor Šakić, Vjera Šakić i svi ostali pridruženi članovi su, rekao bi da je to stvarno dio moje obitelji, obiteljskog kruga. Velika mi je tuga što jedan od eminentnih članova te priče nije više danas s nama, ali ko zna, on je sigurno gore i on me podržava cijeloj priči. Kao što me zapravo, ne bi vjerovali, kad sam strgao ruku 96. on je bio čovjek koji me pregledavao i pomagao mi. Vijeka je Vijeka, svi znamo Vijeku. Vijeka je osoba koja ima apsolutni integritet. Kako ljudi imaju apsolutni sluh, tako ona ima apsolutni integritet i žena je predivna, savršeno jako biće, prekrasna majka, prekrasna doktorica i mislim da svi ljudi koji ikad u životu dotaknu njezinu priču samo mogu biti sretni. Pozdrav Vijeki, pozdrav Vjeri, pozdrav Dadeku i svim ostaloj ekipi i danas također jedan ide za vas. Obitelj Lemajić, Zvonimir i Marina su također mom srcu jako dragi, mojoj obitelji. Naime, dr. Lemajić je jako puno pomogao mojoj punici i osigurao je da poživi još dodatnih nekoliko godina i nemjerljivo mu hvala. I dragi doktore i Marina,
šta reći, ovo je dio za vas. I na kraju, također isto tako jedna obitelj, Rotim, Silvija Rotim i naravno Žeža. Silvija Rotim je poprilično kasno ušla u moj svijet, ali ga je oplemenila i uvijek mi je bilo onako drago vidjeti tu cijelu obitelj njenu i ekstremno mi je krivo što je, naravno, kao profesionalni djelatnik, kao liječnik imala problema i radi covida, radi svega toga, no mi smo cijelo vrijeme bili svi uz nju, podržavali je, isto kao što će ona i Žežo i cijela Rotim family biti za mikromaraton 24. studenog. Neću dužiti previše, moram ići trčati. Sutra je Crikvenica, u subotu je Umag, u utorak je Krašić. Idemo u svetište Stepinca i tamo ćemo završiti našu priču. Nadam se da će biti danas dobro, pratite nas dalje na mrežama i dijelite ovaj video što je moguće više. I hvala svima što donirate za Pučku kuhinju, skupilo se već nešto novaca, ali ako slučajno niste, a imate potrebu, imate želju, tamo imate na opisu ovog videa imate upute kako to možete praviti. Ne treba previše, 50-100 kuna, ali ti ljudi isto tako žele jesti. Svako dobro i budite mi dobro. Bok!